Ej, štreberu, opet čitaj svoju knjigicu. Molim vas, pustite me na miru. A nama ćeš tako, jel? Hej, opet to čitaš. Pa jesi li ti svjesna da tebe zbog toga svako ovdje ismijava? Pa dobro, koji je vaš problem? Ja ću raditi ono što ja volim i to vas nek ne zanima. Samo sanjaj. Kada će mi napokon izrasti moja kosa? Šta? Ti već umireš. Pobrini se da se pokažeš svima. Vršnjačko nasilje je nešto često u našem vijeku. Zato se pobrinimo da se smanji koliko god je moguće, jer ko zna. Možda će baš on, koga su tukli zato što je drugačiji, postati ljekar i izliječiti mnogo ljudi. Možda će baš ona, koju su ismijavali zbog ljubavi prema čitanju mangi, postati jedna od manga autora u budućnosti. Možda će baš ona, koji su govorili da će umrijeti od raka i prozivali je zbog toga što više nema kosu, kada odraste imati najljepšu kosu na svijetu. U životu sve izađe na vidjelo. Ono što se činilo nemogućim može postati više nego moguće. Zato nemojte imati predrasude. Budimo prijatelji, jer nije faca ko hejt baca.